3, 2, 1, dobar dan. Dobro, hvala, dobro došli. Kiša ne smeta, ne smeta. Zovem se Domić Antonijeta Tonka. Tako me uglavnom u gradu svi znaju. Rođena sam u Pilama u prvoj vali, proživjela sam cijeli život u drugoj vali. I volim ove dvije vale najviše na svijetu, ne samo vale kao vale, volim ih. Volim svaki kamenčić u njima. Preci su mi zapravo došli u Dubrovnik kao talijanski majstori raditi na sakralnim objetima u Dubrovniku već 1874. Zahvalna sam im što su došli u ovako lijepi grad i što sam proživjela u njemu cijeli svoj život. Naročito u Pilama. Pile Šulić Kolorina. Ovaj mali kantunić je kupio moj svekar 1926. godine kad je došao u Dubrovnik i otvorio prvu i jedinu bojadisaonicu ne samo u gradu, nego na području od Prevlake do Splita. On je bio jedini, radilo se je, puno se radilo, moj muž ga je naslijedio i moga muža je za njihovih 15 godina naslijedio sin. Dakle, 3 generacije na ovom istom mjestu. Nažalost, danas nije to više ono što je bilo. Prije smo imali Konavle, Primorje, Hercegovinu. To je bilo posla da ne znaš kako završiti od jutra do mraka. Danas smo ostali ko na golom otoku. Nešto zbog parking prostora na Gracu, nešto na Kolorinu. A onda pošle su ove institucije koje su oko nas radile, premjestile su se na drugo mjesto, došao je američki koleđ. Ova ulica prema parkingu Gradac tako je postalo usko grlo da naše mušterije se ne usude više doći do nas. Mi smo ostali ko na golom otoku. Prije udavače iz Konavala su za dotu morale pripremiti pa najmanje jedno 50-100 metara raše, koja je bila bijela naravno u naturalnoj boji, a onda bi se maslila u crno. Isto tako je bilo sa Hercegovinom. Oni su mastili one njihove takozvane srđade i tapite, dok su Primorci mastili u modro. To se je tako radilo. Danas, eto, nažalost, nema, ja nisam viđela jedan komad raše, pa ima sigurno 20-30 godina. A inače ovo mjesto kao mjesto, ovo je kulturno-povijesno dobro pod zaštitom Ministarstva kulture još od prije Republike. To su bile sve male kućice i uglavnom se je tu štavila i koža i mastila. Mastila se je vuna. Obrađivalo se je, radilo se kao zanatska radionica koja je obuhvaćala sve oko pripreme od početka do finalnog posla. Mislim da nisam najstarija po godinama, ali sam najstarija rođena pilarica. Rodila sam se u prvoj vali,
udala se za Domića, Toma, i nastanila se, evo, cijeli život sam provela između prve i druge vale. Jer u prvoj sam stanovala 50 godina s njime, a u drugoj je on radio sa kemijskom čistionicom i bojadisaonicom. Tako da nam je to bila relacija da smo spajali u braku, u ljubavi, u radu oba dvije vale i cijele Pile. Pile su vam bile nekad ko malo ribarsko mjesto i svi smo se gledali ko familija. Priskakali jedan drugome u nevolji, u svemu. Danas se to razvodnilo. Ja sam neko već uhvatila me želja da prođem opet kroz Pile. Kad sam sišla s Brsalja, palo mi je na pamet da pogledam u koliko još kuća gori elektrika. Prebrojila sam kroz ulicu Svetog Đurđa, tabakariju do Kolorine, u 7 kuća je gorila elektrika. Drugo sve zatvoreno, prodano. Dakle, to nisu više one Pile u kojima sam se ja rodila i u kojima sam ja proživjela. Sve se promijenilo. Ja volim Pile onakve kakve su bile kad sam se ja rodila, kad sam se ja po žalima igrala, u kiblinu okupala, u Šulića kupala i ja u Kolorini u Šulića se kupala i ja i moj sin i moji unuci, dakle cijela moja familija. Često pođem prošetati na Bosanku i na Srč, pogotovo sa otkaj žičara. Pa kad silazim, ja se uvijek zaljubim u moj grad. Volim ga. Ja vam znam i gdje je centar Straduna, na noć Pločicu. Moj otac pokojni je volio voditi, obzirom da je znao dobro talijanski. Ja sam od njega jako puno naučila i o dijelu Svete Marije i Karmena i o svemu, o svakom kamenu u starom gradu. I to mi je jako drago. Nažalost, ne mogu to prenijeti na moje unuke, jer toliko su danas zauzeti da nemamo vremena niti malo porazgovarati, a kamoli da im prenesem sve što znam o gradu, o Pilama, o Kolorini. Još uvijek se u Šulića skupi društvo da se malo osjeti taj pilarski, kako bi ga nazvala? Duh Pila. To je preko ljeta. Ne govorimo o festi Svetog Lovra, koja nas skupi sa svih strana, a pogotovo Pilare. Takav je ambijent. Malo je mjesto i skupe se. Nalaze se, još uvijek se nalaze. Još uvijek postoji nekakva povezanost među ljudima. Ja ne vidim ništa lijepoga za 100 godina. Jer baš me strah što će biti. I ne bi voljela o tome razmišljati, jer ispred mene i nema još puno vremena. Koliko bude da bude, mislim da ću ja svoj život urediti da mi bude lijepo do kraja. Jer bi željela da me na Boninovo isprate ravno sa ove Kolorine. I ne želim misliti ništa dalje. A ja bi iskoristila priliku, ako imam samo jednu minutu. Imam brata koji mi je vezan za postelju već, za kuću naime, već 2 godine zbog bolesti. Ja bih ga ovom prilikom htjela pozdraviti. On nije ostao živjeti u Pilama, on je u starom gradu, ali evo ja mu želim
svako dobro i pozdravljam ga ovim putem. Drage moji Dubrovkinje i Dubrovčani, nemojte napuštati grad. Ostanite, nek se zna za nas cijeli svijet, pa neka znaju i ovi koji će tek doći na svijet da postojimo i da smo biser na ovom svijetu.